Što se događa kada policija i istražitelji u Dubrovniku dobiju slučaj koji je previše zamršen za rješenje? Na kraju ću ti pokazati kako je jedan takav slučaj doveo do temeljite promjene u načinu rada lokalne policije. Ja sam tvorbitelj kanala Trag Tame, kanala koji se bavi true crime pričama i nerešenim slučajevima. U ovom slučaju, radi se o misterioznoj smrti mlade žene koja je pronađena u starom gradskom jezgru Dubrovnika. Svjedoci su prijavili da su vidjeli ženu kako ulazi u jednu od starih zgrada, ali nitko nije znao šta se dogodilo nakon toga. Policija je pretražila zgradu, ali nije našla nikakvih tragova ili dokaza koji bi im pomogli u istrazi. Istražitelji su potom odlučili koristiti novu tehniku analize DNK, koja im je omogućila da identificiraju žrtvu i pronađu neke dokaze koji su bili sakriveni. Međutim, čak i nakon što su dobili ove informacije, istražitelji su se suočili sa brojnim pitanjima i nedoumicama. Jedno od najvećih pitanja je bilo kako je žrtva umrla. Autopsija nije pokazala nikakvih dokaza o nasilju ili ozljedama, a istražitelji nisu mogli naći nikakvih svjedoka koji bi mogli dati neke informacije o događajima koji su prethodili smrti. Bilo je kao da je žrtva jednostavno nestala u zraku. Istražitelji su potom odlučili koristiti psihološku analizu da bi pokušali razumjeti što se moglo dogoditi. Oni su izučavali psihološki profil žrtve, kao i profil mogućih počinitelja, u pokušaju da nađu neke dokaze ili tragove koji bi im pomogli u istrazi. Kao što ćete vidjeti, ova istrazi će dovesti do nekih neočekivanih otkrića i promjena u načinu rada lokalne policije. Na kraju ću ti pokazati kako su istražitelji uspješno riješili ovaj slučaj i što su naučili iz tog iskustva. Kako smo spomenuli na početku, slučaj smrti mlade žene u Dubrovniku bio je jedan od najzamšenijih slučajeva u recentnoj povijesti grada. Međutim, zahvaljujući upornoj istrazi i primjeni novih tehničkih metoda, istražitelji su uspješno riješili slučaj i dovešli počinitelje pred lice pravde. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati Trag Tame i uključi zvonče.